Jednog dana dječak sjedi kraj svog djeda i pita: Djede, zašto sam ponekad pun dobrih misli, a već sljedeći trenutak ljut, ljubomoran ili tužan? Djed se nasmije i kaže: jer se u svakom čovjeku vodi rat. Bitka između dva vuka, jedan je zao. Pun je bijesa, pohlepe, zavisti, sumnje u sebe, straha i arogancije. Drugi je dobar. On nosi ljubav, nadu, hrabrost, mir, poniznost i vjeru. Ti vukovi neprestano se bore. Svaki dan. U svakome od nas. Dječak šutke razmišlja, pa pita: a koji vuk pobjeđuje? Djed se nasmiješio, pogledao ga u oči i rekao: onaj kojeg ti hraniš. Ova bitka nije vani, ona je u tebi. I svaki put kad odabereš vjerovati u sebe, umjesto da se predaš strahu, ti hraniš pravog vuka. Svaka tvoja odluka, svaka misao, svaki čin, to je hrana. Pa, koga ti danas hraniš?